slikom u Zagrebu, gdje kao što vidite na svojim ekranima, ženski košarkaški klub Medveščak vodi protiv ženskog košarkaškog kluba Kvarner 41-29 u petoj odlučujućoj utakmici prvenstva Hrvatske. Tražimo novog ili starog prvaka Hrvatske u ženskoj konkurenciji. Nakon prvog poluvremena fantastičan učinak ima Ana Marija Begić, 15 poena, 7 skokova. Uz svoju kolegicu ispod koša uhvatila je 3 napadačka skoka, 3 napadačka skoka nje i 3 napadačka skoka za Ivanu Tikvić, koja ima 6 skokova, ukupno još 6 poena. Tu je prevaga što se tiče domaćeg sastava. Gošće su u drugih 10 minuta šutirale slobodna bacanja 4 od 10. Ukupno ih šutiraju 6 od 12 i tih 6 koševa. To je ta razlika koja bi bila duplo manja na semaforu da su uspjele zabiti sve što su trebale košarkašice Damira Rajkovića. S druge strane, Braslav Turić može biti zadovoljan i reakcijom Silve Šede. 2 pogođene trice, 8 poena. Iva Borović pogodila još jednu tricu za svojih 5 koševa. A na drugoj strani najbolja za sada Milana Živadinović. 7 poena, 5 skokova, ali i 4 izgubljene lopte. Ono što je najjača snaga te ukradene lopte za sad nema nijednu i tu bi mogla napraviti poneki korak prema spuštanju ove razlike u jednu znamenku, pa onda i ugrožavanje osvajanja titule što se tiče Medveščaka. Spremno je sve za drugo poluvrijeme u kojem će prvi napad imati Gošće iz Rijeke pod vodstvom kapetanice, pod vodstvom Barbare Perić. Čuvaju Petra Perić. Živadinović uspjela izvući, pobjeći kolegici s brojem 8. Ivi Borović, onda lopta ispod koša odbijena u aut. Nije uspjela proći kombinacija Vrsaljko i Tomljenović. Pa će Živadinović izvesti tu loptu 11 sekundi prije kraja napada. Vrsaljko, Čolić. Živadinović traži ovako leđima košu protiv Borović. Iz teške situacije ne može to zabiti. Tikvić grabi svoj 7. skok. Petra Perić poziva akciju na zonu Gošći. Borović, Tikvić, Tikvić u situaciji koju je mogla riješiti i sama, ali odlučila se za dodavanje prema Ružici Đankić. 8. poen za Đankić. 43-29, prvi koš u nastavku. Čolić se izborila za šut iz driblinga koji ona elegantno rješava i evo poena za Snežanu Čolić. Ona je prva dvoznamenkasta na drugoj strani, 10 njenih košaja. Đankić ponovno i Đankić ponovno pogađa ovaj put za 3 poena. Evo je na 11 koševa, to je njezina prva trica iz prvog pokušaja. Prednost je ponovno 15 koševa. Čolić doziva Tomljenović, koja ipak tek sad stiže 10 sekundi prije kraja napada i ostaće sama na šutu. Ne ide danas Moniku Tomljenović, vanjski šut 0 od 3. I to je potencijalni problem, pogotovo na minusu od 15 koševa za Rajkovića. Perić. Čeka se Tikvić pod košem i dočekala se Tikvić protiv Vrsaljko. 1 na 1, spustila se Perić. Pa je druga Perić ostala za trenutak sama na šutu. Onda Tomljenović, sjajna reakcija u obrani. Stigla, spasila loptu koja na kraju dolazi do Đankić, još jednom pogađa. 2 uzastopne trice, 8 uzastopnih poena Ružice Đankić na početku drugog poluvremena i evo je na 14 poena ukupno koševa. A Medveščak na prednosti od njih 18. Živadinović pomaže Čoliću u prenošenju lopte na polovicu Medveščaka. 2 na 2 sa Tomljenović. Ostala je sada viša igračica i to Majstorović na Čolić. Živadinović pa u kutu. Perić sama može pogoditi. Treća trica Barbare Perić.
49-34, 9 poena za kapetanicu Gošću. Prekršaj je ovdje bio u protrčavanju kroz blokove. Ispričava se odmah Živadinović. Ivi Borović kaže da nije tu mogla drugačije, da je mogla izbjeći taj sudar u kojem je na podu završila osmica Medveščaka nakon kontakta s osmicom Kvarnera. I upravo sad njih dvije je potjerala na drugu stranu. Perić tražila Tikvić ispod koša, na kraju pronašla samo Đankić u prodoru, koja nije završila ovaj prodor lijevom rukom. Umjesto toga novi napad za Kvarneri. Čim je lopta ispod koša i prekid je, odmah će igračice u bijelim dresovima ostati u velikom pritisku po cijelom terenu. Čolić pozvala akciju, očekuje sad blokove i dobija ih od Tomljenović. Tomljenović može proći, odlično reagirala u obrani Tikvić i uzela loptu. Brzi prekršaj odmah da se zaustavi kontra. Tomljenović je napravila prekršaj, na trenutak se Živadinović zabrinula da je ona to skrivila. Ko jest, to bi bio njoj četvrti i to bi bio kraj susreta što se nje tiče. Ovako će nastaviti dalje gloviti Borović u napadima Medveščaka. Perić protiv Perić, ide do kraja, promašuje Zicer. Tomljenović zaustavlja na prekršajem u skoku i to Đankić. Biće napad za Gošće. A Đankić je napravila svoj treći faul i to bi mogao biti problem za Braslava Turića. Ako ona uđe u probleme s osobnim greškama, vidimo i sami da predvodi napade u drugom poluvremenu, onda bi Kvarner mogao doći bliže. Zanimljiva odluka da se počne bez Begić u nastavku. Sa četiri niske igračice, Vrsaljko izgurana ispod koša, bila na trenutak u dobroj situaciji, ali sama na šut ostaje Perić. Četvrta trica, 12 poena, 6 uzastopnih što se nje tiče, 49-37. Smanjenje za Gošće. Perić druga, ide na drugoj strani, baca loptu u aut. E sad je malo panike u redovima Medveščaka, brzo, prebrzo su se vratile Gošće. Na terenu je Šeda, na terenu je i Todorić, kao i Borović koja će čuvati Živadinović. To je njihov stalni okršaj od početka utakmice. Živadinović preuzima ulogu playmakerice. Vrsaljko se napostavljala ovih blokova kroz cijelu utakmicu. Nije trebao blok, ide Živadinović do kraja. 49-39, povratak Kvarnera. Biće to greška u koracima, još jedna izgubljena lopta. Očito ne funkcionira napad Medveščaka, baš onako kako je to Turić zamislio, pogotovo ne u posljednja tri izleta na polovicu Kvarnera. Zbog toga Gošće imaju priliku doći u jednoznamenkasti zaostatak. Dobar pritisak Šede, lopta ide do Čolić. Mislila se hoće li uzeti taj šut za tri poena, na kraju se predomislila i ostavila za Tomljenović, koja hrabro prolazi do kraja, dolazi do Zicera. 49-41, novo smanjenje. Tikvić protiv Vrsaljko, ide u gužvu, nema faula, odlična reakcija Vrsaljko u obrani i onda još i skok i smirivanje napada. Na drugoj strani Vrsaljko sama pod košem, može još dva poena. 49-43, fantastična igra Kvarnera koji je napravio seriju 12-0 i oživio ovu petu finalnu utakmicu. Ko će preuzeti odgovornost za Medveščak? Biće to Borović. Od table će smiriti malo ove gostujuće navijače. I dobra vijest još za domaće igračice da je lopta ispod koša.
za Kvarner, što odmah znači pritisak po cijelom terenu. Još jednom gledamo kako je fino, elegantno Borović to naslonila na tablu. Poslije ćemo ju pitati je li to planirala ili je bilo slučajno, ali koš se vrijedi, koš se piše. 51-43, pritisak Todorić na Čolić, koja rješava taj pritisak bez problema, prenosi loptu na drugu stranu. I odličan sada potez, šteta za ovaj završetak, nakon dobrog rollinga odmah na drugoj strani, može Borović do kraja, 4 uzastopna poena za nju, povratak na 10 razlike. 53-43, i odmah dosta agresivna igra Šede, spasila je Čolić, ali Šeda uspjela uzeti, na kraju faul Živadinović. Prijateljska rasprava sa sucem, koji će ipak pokazati da je to četvrta osobna za igračicu sa brojem 8. Podmorit će malo sada Milana. A u igru sa brojem 6 ide Lea, ide Martina Tomić. Već smo je viđali u prvom poluvremenu, zabila je jedan koš faul. Da, nezgodno dodavanje, ali Borović uspjela spasiti prije nego što izađe vani. Odmah dobra pozicija za Begić. Nema drugog rješenja. Kad ona ovako blizu košu dođe, onda se mora zaustavljati prekršajima. Ovaj put to je napravila Tomljenović, koja je to treća osobna. Šeda pokušava natjerati Begić da dođe do pozicije na niskom postu, neće to dočekati jer je Todorić napravila grešku u koracima. Vraćaju se domaće igračice onim lošim napadima kako su imale na početku ove treće četvrtine. Sada dobar pritisak Ive Todorić. Čolić natjerana da ovdje izvodi loptu skroz ispod svog koša i ima 5 sekundi da ju prenese na drugu stranu, ali prekršaj radi Todorić. Biće samo lopta sa strane, još nisu iskoristile bonus domaće igračice. Pa može nastaviti dalje jednako agresivno igrati Todorić protiv Snežane Čolić. Bosilj, odnosno Tomljenović, nije Bosilj već neko vrijeme, promašila još jednu tricu. Nije naštimala svoje nišanske sprave. 0-4 za nju, šut izvane, ali mora nastaviti dalje šutirati, to je u opisu posla, pogotovo ovakoj mlade ekipi Kvarnera. Na drugoj strani Todorić, 2 poena, 55-43. 6-0 domaćih nakon onih 12-0 gošći. Evo jednog šuta koji je uspjela kreirati Čolić sama sebi, ali nije uspjela pogoditi. Sreću po nju ispod koša je ponovno Tomljenović napravila dosta prljavog posla i uspjela iznuditi prekršaj. Treći za Begić. Još malo razloga za optimizam za gostujućeg trenera. Begić 3, Đankić 3, ali isto tako mora biti oprezan zbog 4-8 Živadinović. Ovo je naivno izgubljena lopta u izvođenju ispod koša i prilika za domaće da ponovno pobjegnu na osjetnu prednost. Sama ostala Begić, ali licem košu Todorić. Pa Šeda. I onda na kraju šut za 3 poena koji nije bio ni blizu. Todorić je spasila loptu, ima 2 sekunde za napad, ima čist put do zicera i zabila je na vrijeme. Iva Todorić, dvije Ive rade nered u napadima Medveščaka, Iva Borović, pa onda je Iva Todorić. Sve skupa došlo do prednosti 57-43. Nešto manje od 2 minute prije kraja treće četvrtine. Mora će mijenjati Rajković jer očito izgubio onaj dobar pozitivni niz koji je imao sredinom treće četvrtine u napadu. Sad ponovno ide Borović i ponovno prolazi, i ovaj put i uz faul vraća se Medveščak na plus 16. O, fantastičan učinak Ive Borović u nastavku. Nanizala je svoju seriju koševa i osigurala ovdje prednost od
plus 16 ima priliku to podići na 17. Najviše je bilo 18 razlike. Pa da vidimo ima li Kvarner ovaj put odgovor na dobru igru Medveščaka. Borović nije pogodila, ali je lopta otišla vani. To kaže Radojković da je Begić posljednja igrala loptom. Pa može Perić izvesti tu loptu prema Čolić. Ponovno žestok pritisak Todorić. Prekršaj je napravila Šeda dok se borila sa Čolić kroz blokove. Još jedan besplatni prekršaj je jer nije kažnjen sa dva slobodna bacanja. Odlično su rasporedile svoje prekršaje igračice Medveščaka u ovoj trećoj četvrtini. Samo lopta pod košem za Čolić. Vrsaljko vraća natrag do svoje razigravačice koja je iznudila još jednu osobnu. Ovaj put Tikvić kriva i ovaj put će biti dva slobodna bacanja za Snežanu Čolić. Prva osobna tek za Tikvić. A Čolić mora prekinuti onaj loš niz sa slobodnih bacanja iz prvog poluvremena i za sad to dobro radi. Drugi put također precizna Čolić. Njenih 12 poena, 59-45. Dok lagano ulazimo u posljednju minutu treće četvrtine. Borović je sad odlučila uzeti stvari u svoje ruke. Nije zabila, onda grub prekršaj na Tikvić. Nakon još jednog skoka u napadu. Biće dva slobodna bacanja za igračicu koja je u prvom poluvremenu gađala jedan od dva s ove udaljenosti. Precizna prvi put. 60. koš Medveščaka. Drugi put nije pogodila, skoro je Todorić došla do skoka, na kraju ipak sve uspjeva iskontrolirati Kovačević i predati za Perić, Vrsaljko. Kovačević nije uspjela dočekati prolazak, Vrsaljko do kraja nije ni morala jer je Martina Tomić dobro rješila ovu situaciju, ponovno 13 razlike. Posljednji napad u četvrtini za Medveščak, Todorić, Šeda, Tikvić. Tikvić u dobroj poziciji, sama ostala Šeda. Mali rizik, ali može se isplatiti taj rizik kad je ispod koša. Tikvić promašila zicer, uhvatila skok. Promašila je ovo, morat će ipak srta slobodnih bacanja. Nakon što je još malo popravila svoju statistiku, snova dva skoka u napadu. Ivana Tikvić, 12 sekundi prije kraja treće četvrtine. Prošli put na crti 1 od 2. Ovaj put ni blizu. Drugi ovakav težak promašaj za nju. Iz drugog precizna, opet polovičan učinak za nju. Do kraja 10 sekundi. Kvarner ide u jurnjavu na drugu stranu, 5 sekundi, ide Čolić sama do kraja, ostala je na šutu Perić, ali isteklo je vrijeme, nema vremena za toliko kombinacija, 61-47 nakon 30 minuta košarke. Kožer 12 poena, s tim da ima jedan od 5 za tricu, ali ima i 8 iznuđenih prekršaja, ona najviše problema radi igračicama Medveščaka, koje ju malo teže prate ovako kad ima loptu cijelo vrijeme u svojim rukama, no dok god je limitiraju na zasad pristojnih 12 poena. Kvarner će biti u ovakvom minusu, neće biti blizu prilikama za preokret. Odmah prekršaj to Tomljenović. Teška borba za nju sa Begić. Tomljenović je sad na 4 osobne. Šeda
Čeda tjera Todorić na drugu stranu kako bi ostalo ovdje mjesta za Tikvić, ali pročitala je Perić, vuče kontru Tomljenović do kraja, pa onda daje loptu za Tomić koja se prepala blokade i to Begić koja je bila odmah pored Šeda na drugoj strani ne realizira. Begić hvata skok, poentira, 17 poena za nju. 16 razlike, 9 minuta, 20 sekundi do kraja. Sve je manje vremena, sve je manje nade za preokret, a pogotovo kad Perić odbija ovako otvorene šuteve nakon što je zabila 4 trice. Na kraju Čolić neće odbiti šut, ali možda bi bolje bilo da jest s obzirom na ovakav promašaj. Nije zadovoljan Turić, diže ritam i na ovih plus 16 iz igre izašao Šeda, ući će Petra Perić i ona će još malo podići agresivnost u obrani, a u napadu je pokazala su igračicama što trebaju raditi. Borović, Todorić, Perić pa Tikvić. Tikvić protiv Vrsaljko, 1-1, ima dovoljno prostora i ona će to kazniti bez ikakvih problema. 9. poen za Ivanu Tikvić uz onih 10 skokova. Double-double učinak za najbolju košarkašicu Medveščaka kroz veći dio ove sezone. Živadinović je u igri i odličan pas za Anu Vrsaljko. Vrsaljko dolazi do 4. poena, nismo praktički stigli ni spomenuti. Radi se o sestri Marije Vrsaljko, odnosno Marije Režan, kad smo već kod mijenjanja prezimena. U ženskoj košarci ide Perić do kraja, pokušala kroz noge Tomljenović, nije uspjela. Na kraju Živadinović izbacuje loptu u aut. Malo odmora za sve, prije svih za Vrsaljko koja se mora hrvati sa Tikvić u još jednom napadu. Todorić pod košem, pronašla Tikvić. Tikvić vraća vani za Perić, ovo je bio važan šut, ali nije prošao. Možda mali posljednji znakovi života za Kvarnera ako sad realiziraju napad, ali velika je to razlika. 16 koševa, 8 minuta do kraja. Malo podrške i gostujućih navijača koji su tu. Živadinović u prodoru, vraća natrag za Čolić. Bila je na trenutak sama, ali Todorić se odmah vraća svom defanzivnom zadatku. Tomljenović za dva, nije pogodila, hvata svoj skok. Novi napad za Kvarner. I opet ne ide, još jedan šut koji je iscurio za Tomljenović. Ostaje 16 razlike. Akcija koju će organizirati Perić ide do Todorić. Begić pa spuštanje za Tikvić u odličnoj poziciji. Ivana Tikvić nije uspjela ovo zabiti. Napravila je faul. Ivana Tikvić se uspjela sačuvati od osobne greške i sad će biti nagrađena pljeskom domaće publike jer ide na klupu. Prepustit će svoje mjesto za Premasunac, koja treba zaustaviti Vrsaljko u ovoj završnici u 7 minuta do kraja koliko je ostalo u Zagrebu u ovoj 5. finalnoj utakmici ženskog prvenstva Hrvatske. Živadinović upravo protiv Premasunac, pokušala slomiti prodorom u lijevu stranu, nije uspjela. Kraj napada, morat će šutirati Tomljenović, nije vidjela, vidjela je zato Perić, ovako je već jednom zabila, ali neće ići. Polako, ali sigurno se raspada Kvarner. Je završila pobjedom Kvarnera. Čolić je presudila prvo tricom, pa onda s tri realizirana slobodna bacanja u završnici. Ali puno više problema ovaj put Kvarner ima u obrani. Već je dopustio 65 koševa, više nego u cijeloj trećoj i cijeloj četvrtoj utakmici ove finalne serije. Todorić, Perić, Begić protiv Tomljenović koja ima 4 osobne faul u napadu. Pročitala Tomljenović, Begić nasjela, podigla lakat i napravila novi prekršaj, svoj 4. Sad bi tu mogla biti posljednja prilika ako Begić ispadne sa prekršajima.
malo će pričekati suci dok se parket posuši, prilika je to i za Tomljenović da se oporavi od ovog lakta u glavu, da malo dođe sebi. Iskusna igračica Kvarnera, rođena 23. prosinca 85. godine. Igra dobro cijele sezone, zaista konstantno je iznad 10 poena, najbolji učinak je imala je protiv Krešnjike koja je ukrcala 32 koša. Imala vrlo važnu ulogu u toj trećoj utakmici s 3-3 i 11 poena kojima je zadržala Kvarner na životu u finalu prvenstva Hrvatske. Čolić ostala za trenutak sama, sad je Tikvić preuzela Vrsaljko, onda ostaje ispod koša, Tikvić mora raditi prekršaj, dobar potez Vrsaljko, a Čolić kaže treneru znam što trebam raditi kad se ovakve stvari događaju, i svejedno došla na malo konzultacija kako iskažnjavati preuzimanja u završnici, dok će na crtu slobodnih bacanja Ana Vrsaljko. Promašila i ona prvo slobodno bacanje. Od kad je došla u siječnju, zaista je jako pomogla Kvarneru sa 13 poena, 6 skokova po utakmici. Ova iskusna 30-godišnja košarkašica i drugo promašila, bravo za Tomljenović, koja je također promašila zicer i nije uspjela spasiti loptu. Nevjerojatno kakvu priliku je sad propustio Kvarner, ali to je neka slika cijele pete finalne utakmice. Težak rad i težak trud da bi se došlo do prilike za lake poene, a onda promašaj i prilika za Medveščak da dođe do Tikvić. Ipak odbija Perić tu ideju, ide na drugu stranu prema Đankić, pa onda ponovno Perić spuštana prema Sunac. Ovdje je velika gužva iz koje ne može do koša, ali može do skoka prema Sunac, pa onda Tikvić ne ide, ponovno skok u napadu i ovo će biti laka dva poena za Ninu prema Sunac za prednost 67-49, 5,5 minuta prije kraja utakmice, možda i nedostižnih plus 18. Čolić, šut za 3, ne ide, sigurno nedostižnih plus 18, tako Kvarner nastavi sa ovakvom igrom u napadu. Perić izgleda najsvježije na terenu, organizira stalno napade, bez greške praktički. U ovoj posljednjoj četvrtini Petra Perić, igračica kod koje ćete često vidjeti statistiku u kojoj uzme jedan jedini šut u cijeloj utakmici, a istovremeno podijeli 5, 6, 7, 8 asista, imala je u jednoj utakmici ove finalne serije 6 asistencija za 24 minute igre. I to je ono što je njoj u opisu posla, razigravanje svojih suigračica, prije svega Ivane Tikvić koji i sada pokušava pronaći. Odlična reakcija Tomljenović, skoro uzela loptu prema Sunac, izgubila ravno u ruke Živadinović. Đankić brzo zaustavila da ne bi bila kontra na drugoj strani. 67-49, manje od 5 minuta do kraja. Napad za Kvarner, sve ove dobre obrane malo vrijede ako se u napadu ne napravi baš ništa. Dobra ideja, ali loša izvedba. Tomljenović, nova izgubljena lopta. Nova propuštena prilika Kvarnera. I novi napad za Medveščak. Perić traži Đankić. Ipak se odlučuje na drugu stranu prema Sunac. Nogom igrala Tomljenović. Biće 14 sekundi za ovaj napad koji organizira Perić, pa se traži ispod koša prema Sunac. Perić na šutu, ide do prodora, traži Tikvić, pročitala je Vrsaljko, a u kontru ide na drugu stranu druga Perićka i onda će biti udvojena i to žestoko u sami aut. Napravila je korak, odnosno 5 sekundi, ipak držala tu loptu, a Turić će spriječiti oscilacije u napadu Medveščaka, tako što u Rijeci 71-49 za Medveščak. Onda treća 58-59 u ovoj dvorani pobjeda Kvarnera i četvrta 52-48, ponovno Riječanke uspješnije
uspjele doći do pete utakmice, ali izgleda da je ipak nestalo goriva. Begić šeda, Todorić dobila blok i to sasvim dobar blok da može realizirati ovaj napad za okruglih plus 20, 69, 49. To je sad već jedna ruka na trofeju. Teško dodavanje u kut, ne može proći i da je prošlo pitanje što bi Barbara Perić mogla napraviti s tom loptom u samom kutu. Ovako će izvesti s istog mjesta 11 sekundi prije kraja napada. S brojem 7 na terenu i Lea Miletić. Vraća za Živa Dinović. Nešto malo prostora i onda dobra lopta na drugu stranu. Odličan protok lopte, sjajna akcija. Za petu tricu i 15. poen Barbare Perić, 69-52, manje od 3,5 minute do kraja. Begić ponovno traži Tikvić pod košem. Skupila se obrana pa je ostalo prostora za šut za tri koji nije pogodila Šeda. A prekršaj je dosuđen Vrsaljko. Uz hvatanje za glavu gostujućih igračica i navijača, dva slobodna bacanja će biti, ipak lopta sa strane. Pokazao je na trenutak Stojić da će biti dva bacanja, pa onda ipak da će biti lopta sa strane, a sad to treba razjasniti i sa trenerima i sa zapisničkim stolom što se točno dogodilo. Uletio je i jedan predmet na parket koji će biti predan ovdje zapisničkom stolu da uđu u evidenciju što se događalo ovdje u samoj završnici utakmice. Nije baš kao Panathinaikos Olimpijakos, ali ipak malo užarenija atmosfera. Đankić sjajno otvorila drugo poluvrijeme pa stala. Sad je stala i na crtu za tri poena i promašila je, tako da je sve jedno ili dva ili tri. Teška lopta, pogotovo pored Tikvić i Begić, to nema teorije da prođe. Ali to dovoljno govori koliko malo snage je ostalo kod Snežane Čović. Morale odigrati gotovo cijelu utakmicu, tek 2 minute i 15 sekundi je stigla odmoriti HKS-ova delegacija. Sve spremnija za dodjelu medalja koja će vjerojatno ići i oko vrata Ivane Tikvić. Ode i ona u dvoznamenkaste vode, 11. koš. 71-52. To je 10-5 u posljednjoj četvrtini. Čović opet preuzimanje i opet mora rješavati protiv Begić. Ide u prodor, lopta prema Perić, nije bilo dovoljno prostora za šut i onda mora ovako, ali onako isto kao napad. Još jedna izgubljena lopta Kvarnera, fantastična obrana Medveščaka u posljednjih 10 minuta i to je taj korak prema naslovu s potvrdu one utakmice rezultatima poput 110-22 koliko je bilo kad su igrali Kvarner i Gospić, ili 117-38 koliko je Kvarner pobjedio Novi Zagreb do jučerašnjeg Euroligaša. A možemo se posvetiti ovim završnim minutama, točno minuta 45 do kraja pete finalne utakmice u kojoj Medveščak ide prema drugom naslovu. Skok u napadu za Todorić i ona se malo priključila tu. To je zabavi na protivničkoj polovici jer kad već Begić i Tikvić privuku toliko pozornosti svojom visinom, onda ostaje dosta prostora i za nju da uhvati neki novi napad. Kraj napada, nije stigla na vrijeme šutirati Tikvić i sad dekoncentracija i na jednoj i na drugoj strani, a i nama prilika da upoznamo neka nova lica, neke igračice koje nemaju veću minutažu i ovacije za Todorić, Tikvić i Đankić koji izlaze iz igre. Na terenu su s brojem 11 Petrak, sa brojem 13 Marija Radoš i sa brojem 15 Kiara Livajušić za posljednjih minutu i pol, da i one iskuse kako to izgleda igrati u odlučujućoj utakmici finala prvenstva Hrvatske. Perić promašila tricu, Begić i još jedan skok hvata za potvrdu dominacije Medveščaka u posljednjih 10 minuta igre.
Šeda i Begić, 2 na 2. Ukrala loptu Perić, Živadinović i dalje juri u kontru. Prekršaj napravila Šeda. Već je na nogama cijela klupa Medveščaka, već se počelo lagano slaviti. Što naslov ostaje ovdje u Zagrebu nakon zanimljive sezone u kojoj Medveščak nakon osnovnog dijela imao 18 pobjeda u 20 utakmica, izgubio tek dvije utakmice i to u gostima kod Splita i Raguze na samom početku sezone. Poslije toga igračice Braslava Turića nanizale su čak 17 uzastopnih pobjeda, računajući i početak ove finalne serije. I uz dužno poštovanje prema Riječankama, stvarno bi bilo onako malo ružno za Medveščak da nakon takve dominacije nije uspio doći do naslova prvaka, ali svaka čast za Kvarner, svaka čast za otpor, za povratak nakon 0-2 u seriji kad je to malo tko očekivao. Sad će i Begić pokušati za tricu kad je već kraj utakmice da i ona pokaže ima li taj repertoar u svojoj igri. Kontra na drugoj strani, dva laka poena za Vrsaljko. 71-55, izgleda će to biti konačni rezultat utakmice. Utakmice u kojoj je Medveščak nakon 2-0 u seriji, pa povratka do 2-2, uspio doći do naslova prvaka Hrvatske za 2015. godinu. Veliko slavlje za igračice u bijelim dresovima, tu je već i šampanjac. A sad manje više su sve punoljetne, tako da nema problema s tim šampanjcem. Mogu se slaviti, mogu se veseliti koliko god hoće. A i navijači će ih podržati uz večeras je naša fešta. Jer jest fešta za Braslava Turića i za njegove igračice. Na drugoj strani malo tužnija lica što se tiče Kvarnera, ali sve su tu djevojke na okupu i dalje sve tu čekaju mirno i čestitaće i one protivnicama na ovom velikom uspjehu. Idu igračice Kvarnera pozdraviti ove navijače koji su stigli nad samom centru. I evo i doći će te ti trenuci slavlja i na jednoj i na drugoj strani. Pozdravljaju se igračice Kvarnera, nisu zaboravile navijače za svu podršku koju su imale na ovoj, u ovoj finalnoj seriji. Dok mi pričekamo malo sa ovim dodjelom pehara, malo ćemo i porazgovarati sa Braslavom Turićem, sa trenerom pobjedničke ekipe koja još uvijek slavi na sredini terena. Braslav Turić, čestitke na osvojenom naslovu. Hvala. Nekom slučaju je to bilo i očekivano, međutim, nakon 2-0 zakomplicirali smo malo situaciju, izgubili smo prvu kući, drugu Rijeci, stvorila se neka fama, međutim, danas smo to sve razbili i pokazali ko je najbolji u Hrvatskoj. Je li nekako onda još i slađi ovaj naslov jer je došao nakon te muke od 2-0 pa 2-2? Ma mi smo znali da smo mi bolja ekipa od Kvarnera, pobjedili smo i prije ova dvije utakmice 5 puta ove godine, nijedan put, 3-4 puta smo i pobjedili po 20 i nešto razlike. Upali smo bili u jednu krizu, malo su se ruke skratile, malo je palo samopouzdanje, međutim ova 3 dana smo napravili dobar posao, veliki broj razgovora, veliko ohrabrenje, komuniciranje, smijeh, zabava i to je moralo uroditi večeras plodom. Fantastična obrana na samom kraju, sve skupo 8 primljenih poena u posljednjoj četvrtini.
Ma obrana je naš forte, sa obranom smo mi ove godine pobjeđivali i puno jače ekipe nego što je Kvarner, jednu Veneciju koja je u vrhu talijanskog prvenstva, Radivoja Korača koji je prvak u srpskoj lizi, budućnost iz Crne Gore, tako da mi smo ove godine nekoliko puta primili po 46 koševa i ovo što smo mi večeras odigrali to nije ništa novo, da pače, to je naš trademark. Sad jedno važnije pitanje za budućnost, manje više su sve to mlade igračice, koliko je teško zadržati ih u Hrvatskoj, zadržati ih u Medveščaku za sljedeću sezonu? Manje više svima ističu ugovori, ove starije igračice će se vjerojatno dvije ostaviti košarke, međutim ako dobijemo nekakvu pomoć od grada, ako se bude imalo ambicije da se igra nešto u Europi, one će sigurno ostati jer još velika većina njih studira, tako da su to cure koje su sjajne, istovremeno prate i fakultet i igraju ovako dobru košarku. Svaka čast na uspjehu, sad možete uživati sa svojim igračicama. Poštovani gledatelji, vraćamo se natrag na komentatorsko mjesto pa ćemo ispratiti i ovu dodjelu medalja. Evo već je počela dodjela medalja na samom košarkaškom terenu. Tomči Anzulović i Željko Drakšić u ime HKS-a podijelit će medalje za članice Kvarnera, za ekipu koja je napravila jako veliki posao u ovoj sezoni, koji je bio do sada neki najveći uspjeh, plasman na Final Four Kupa i to dvije godine u nizu, ali ovaj ulazak u finale, u polufinalu su prošle pored Raguze ove igračice, onda sad pružile fantastičan otpor Medveščaku, natjerale prvakinje na pet utakmica u seriji, iako kao što ste čuli od izbornika hrvatske reprezentacije i trenera Medveščaka, ove sezone nisu bile ni blizu Medveščaku u svim međusobnim utakmicama. Sad su uspjele napraviti veliku seriju, preokrenuti, doći do pete utakmice, ali morat će se zadovoljiti sa srebrnom medaljom. Na drugoj strani gospođa Branka Matković, članica upravnog odbora HKS-a, podijelit će medalje za prvakinje Hrvatske, za sastav koji predvodi kapetanica Petra Perić sa brojem 4, Ana Marija Begić, 6, Ružica Đankić, 7, Ivana Tikvić, pa onda i 8, Iva Borović, igračica koja je potegla možda u najvažnijem trenutku, onda kad su se gošće vratile, kad su napravile seriju 12-0, sa brojem 9 Silva Šeda, a onda i broj 10 Iva Todorić, igračica koja je fantastično odradila obrambeni dio. I onda ispratimo još i ostale igračice, tu je bila sa brojem 11 na ovoj utakmici Ana Petrak, 12 Anja Majstorović, 13 Marija Radoš, 14 Nina Premasunac i 15 Kjara Livajušić. I dok čekamo da se dodijeli ovaj pehar, sad malo prvo da se sve zajedno djevojke da se slikaju, da pokažu svoje medalje. Tog pehara koji ostaje u vlasništvu košarkašica Medveščaka dobit će još jedan, onaj koji je u prijelaznom vlasništvu, dakle za njega će se boriti sljedeće sezone. Branka Matković predaje taj pehar za Petru Perić, ženski košarkaški klub Medveščak, prvak je Hrvatske za 2015. Thank you.
dok je prošla himna i sva ova dodjela medalja, uspjeli smo doći do Željka Drakšića. U ime KKS-a jedan osvrt na ovu završnu utakmicu. Zaista je lijepo da je prvenstvo došlo do ove pete odlučujuće utakmice. Ma, apsolutno, to je ono što košarka uvijek ima kao čar. Mislim da play-off upravo je zbog toga. Ako završi sve u tri utakmice, to mislim da nije dobro za publiku. Izuzetno sam sretan da ovdje veliki broj navijača iz Rijeke, jedna prekrasna atmosfera, sami sebe ne čujem, a to je ono najbitnije za košarku. Ovo ljeto će biti dosta ovako radno u HKS-u. Europsko prvenstvo za žene, Europsko prvenstvo za muške, još domaćinstvo. Kako idu neki planovi i pripreme? Pa izuzetno veliko ovo ljeto. Mislim da sami Eurobasket je sam za sebe previše za jednu ovako malu zemlju, mali sad kakvi smo mi. Ali evo, trudimo se, zaista smo sve to posložili na vrijeme. Što se tiče ove ženske košarke, imamo sad prvenstvo Europe. To je isto izlučno natjecanje za olimpijske igre u Riju, tako da velike nade polažemo u taj rezultat. Nadamo se da će naše djevojke opet osigurati vizu za olimpijske igre kao što su to napravile kad smo 2012. bili u Londonu. Vjerujem da je jedna dobra priprema, vjerujem da će sve igračice se odazvati, da će biti zdrave. Napravili smo jedan dobar plan i program priprema, vjerujemo u cijeli stručni stožer, a na kraju uz malo sreće možda i polučimo rezultat koji nas veseli. Ono što gledatelje sigurno zanima, kako idu prodaje ulaznica za Europsko prvenstvo u Zagrebu u 9. mjesecu? Pa jako dobro, mislim da ove najbitnije utakmice kao što su Slovenija, Makedonija, Grčka, mogu reći evo da je već gotovo više od pola ulaznica za Sloveniju prodano, pogotovo onih najboljih. Apeliram, evo da tako kažem, na naše gledatelje da jednostavno na vrijeme se pobrinu za ulaznice, bit će to jedno pravo vruće ljeto. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vama. Eto, dragi gledatelji, sami ste čuli, na vrijeme morate osigurati svoje papiriće za Eurobasket u Zagrebu. Hvala vam što ste bili uz SPTV. Medveščak je prva Hrvatska u ženskoj košarci. Ugodan ostatak dana.